Kao što je većina vas možda već vidjela, a vidim da se Vučićev mafijaški establishment naveliko hvali odlukom njemačkog suda, Aleksandar Vučić tužio je njemački magazin Der Spiegel. Znao sam za to jer su kolege iz Der Spiegela više puta sa mnom komunicirale o tome. Ja sam pristao biti svjedok, potvrdio sam magazinu Der Spiegel da ću svjedočiti na sudu. Međutim, u okviru tog postupka Vučićevi advokati su zatražili privremenu mjeru suda, da sud privremenom mjerom, što znači privremeno, izda zabranu, izda sudski nalog kojim zabranjuje Der Spiegelu objavljivanje daljnjih podataka i informacija o sudjelovanju Aleksandra Vučića u takozvanim ljudskim safarijima u ratnom Sarajevu, dakle tijekom opsade Sarajeva 90. godina. To je skandalozna odluka njemačkog suda. Jasno je da ona zadire i u slobodu medija i u novinarske slobode. Jasno je da se radi o pokušaju zloupotrebe pravosuđa da bi se cenzuriralo medije, cenzuriralo informacije, jer da je sud pokušao biti u tome na neki način objektivan, tada bismo imali situaciju u kojoj bi sud izvršio uvid u dokaze, da li postoje indicije na temelju dokaza da je Vučić doista suorganizirao i sudjelovao u ljudskim safarijima u ratnom Sarajevu. Međutim, ono što vam mogu reći, jer ti dokazi mogu doći jedino od mene, tekst zbog kojeg je Vučić tužio Der Spiegel se odnosi na tekst koji sadrži razgovor sa mnom o mom novinarskom istraživanju o Vučićevom sudjelovanju u ljudskim safarijima. Nisam bio pozvan kao svjedok, od mene nisu zatraženi ni dostava dokumenata, ni dostava izjava svjedoka, ni dostava video materijala, ničega. Dakle, sud je jednostavno, njemački sud je napravio jedan neobičan presedan, zato sve podsjeća na jednu političku pozadinu cijele priče. Sud je napravio jedan opasan presedan da je bez uvida u dokaze, bez uvida u dokumentaciju, bez uvida u video dokaze, jednostavno donio odluku da cenzurira jedan od vodećih njemačkih medija i da cenzurira informacije o Vučićevim ratnim zločinima tijekom opsade Sarajeva. To je opasan presedan, to je opasna praksa njemačkog suda, jer predstavlja očiti pokušaj da se ušutkaju mediji i novinari koji istražuju ovaj slučaj. Ono što vam mogu reći da sam pristao i potvrdio kolegama iz Spiegela koji su me kontaktirali, potvrdio sam da ću svjedočiti, da ću se odazvati bilo kakvom sudskom pozivu i potvrdio sam da ću u bilo kakvom sudskom postupku koji bude pokrenut prezentirati sve dokaze koje su u krajnjem slučaju kolega iz Spiegela, kad smo razgovarali, kad je bio ovdje sa mnom u Zagrebu, vidio je sve dokaze kojima raspolažem i Spiegel sigurno se ne bi upustio u objavu takve priče bez uvida i procjene tih dokaza. Ono što je zanimljivo, Vučić nije sličnu niti tužbu pokušao dobiti recimo u Velikoj Britaniji protiv Timesa, koji je puno više pisao o ovom slučaju. Dakle, Vučić je na neki način išao na sigurno, išao je u Njemačku. S Njemačkom, mi znamo, Vučić ima posebne odnose, posebna strateška partnerstva potpisana vezano i za litijum i za neke druge stvari. I sad se postavlja pitanje, opravdano pitanje, da li iza svega stoji zapravo ponovno nekakvo kurvanje njemačke politike. Ne bi bilo prvi put, ne bi bilo
prvi put da se prave ustupci korumpiranim političarima na Balkanu zbog nekih prljavih i skrivenih interesa njemačke politike. O tome možemo samo špekulirati, nije dobro da špekuliramo, ali svakako se radi o skandaloznoj odluci, radi se o odluci koja nije donesena na temelju izjava svjedoka, na temelju dokaza, na temelju dokumenata, nego je jednostavno sud pristao izaći u susret Aleksandru Vučiću da se cenzuriraju mediji. Moja je poruka, a zadnjih sam tjedana bio izložen targetiranju srpske tajne službe, Vučićeve tajne službe BIA, čiji je nekakav tamo šef analitike mene targetirao na pres konferencijama tajne službe, dakle javne konferencije za novinare, šefa u tajnoj službi, to je bez presedana, i tada pres konferencije na kojima je taj šef u tajnoj službi režima Aleksandra Vučića napadao mene kao novinara. Ono što vam ja mogu reći, neću ušutkat, neću ušutjet, neću prestati objavljivati dokumente i moje istraživanje o Vučićevom sudjelovanju u ljudskim safarijima, o Vučićevom ubijanju sarajevskih civila i sarajevske djece. U krajnjem slučaju, eto, i neki dan sam objavio ovjerenu izjavu svjedoka da je Vučić ubijao civile u ratnom Sarajevu. Previše je dokaza, neću šutjet, ja, i bude li meni izdana bilo kakva takva sudska naredba, neću poštivati takvu sudsku naredbu. U krajnjem slučaju ovdje je i moja knjiga s objavljenim svim dokazima o Vučićevim ratnim zločinima tijekom opsade Sarajeva, o Vučićevom sudjelovanju u ljudskim safarijima. I ono što vam mogu obećati, a vidim mnogi su me pitali tijekom večeri o ovoj odluci njemačkog suda, ona mene ne obvezuje ni na koji način, ja je neću, i ako bude donesena u odnosu na mene kao novinara, neću poštivati takvu odluku, neću poštivati takve naloge niti jednog suda, niti jedan sud meni neće naložiti da šutim i da ne objavljujem, i po cijenu odlaska u zatvor šutjeti neću. Dakle, nastavljam s mojim istraživanjima i korupcije i kriminala i tako dalje, ali nastavljam i s mojim istraživanjem ratnih zločina ljudskih safarija u Sarajevu tijekom opsade Sarajeva 90. godina, i nastavljam s mojim istraživanjem o sudjelovanju, aktivnom sudjelovanju Aleksandra Vučića u organizaciji ljudskih safarija, ali i u ličnom, osobnom, dakle osobno je ubijao sarajevske civile, sarajevsku djecu. O tome sada imam i ovjerenu izjavu svjedoka, ne samo snimljene ili pisane izjave svjedoka, nego i ovjerenu izjavu svjedoka. Dakle, nema ni jedan razlog da bi o tome šutio. Ne znam, nemam informaciju od kolega u Špiglu što se događa sa njima, što će, vidio sam u medijima kao i vi da će se Der Spiegel žaliti na tu odluku njemačkog suda. Moramo učiniti sve da spriječimo cenzuru medija, da spriječimo mogućnost da se na ovaj način cenzuriraju mediji i da što je više moguće širimo ove informacije o ratnim zločinima Aleksandra Vučića. Aleksandar Vučić je ubijao sarajevsku djecu. Aleksandar Vučić je vodio strane lovce da ubijaju sarajevske civile kao divlje svinje. Grozno je za reći, ali to je tako. I mi imamo moralnu, etičku, profesionalnu i ljudsku obavezu ne šutjeti. I mene neće ušutkati nikakav sud, nikakve institucije, nikakve sudske odluke i nikakvi sudski nalozi. Ja sam istraživački novinar. Ja sam Domagoj Margetić, istraživački novinar. I poznato je da moje teme
ganjam do kraja. Dakle, nastavljamo. Borba traje. Borba za istinu nije jednostavna, nije lagana. Nemamo uvijek sve na svojoj strani. A ostaje veliko i ozbiljno pitanje. Ko se to u Njemačkoj još jednom kurva s balkanskim korumpiranim političarima? Nije prvi, a vidimo, nije ni zadnji put. I da li je odluka njemačkog suda donesena pod pritiskom politike koja je svojim kurvanjem s korumpiranim režimom Aleksandra Vučića potpisivala i koje kakve mafijaške sporazume vezano za litijum i neke druge stvari? Ostaje da vidimo. Ali mene ušutkat neće. Šutjet neću prihvatiti nikakve takve odluke suda i idemo do kraja.